Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Ekskluzivne snimke s Jadrana. HRT uspio zabilježiti rijedak prizor susreta s prugastim dupinima. Prije kraja je lijepa priča s hrvatskog Jadrana, čiju ljepotu upotpunjuju i prugasti dupini, najčešća vrsta dupina u Sredozemlju. Većinom borave u dubinama, pa ih na snimkama ne vidimo često. Zato sa zadovoljstvom najavljujemo idući prilog snimljen daleko na Jadranskoj pučini. Lijevo, desno, ispod, iza, ispred, dupini na sve strane. I manji i veći, a svi brzi, razigrani, znatiželjni. Susret prugastih dupina i skupine znanstvenika kao veliki plavi zagrljaj. Ja sam rekao svima, čisto iz mog iskustva iz zraka, da čim pređemo tu neku liniju dubine 500 metara, nek dobro gledaju, jer sigurno će neko krdo tih životinja pojuriti prema nama. Inače, te životinje su u biti vrlo radoznale. I teško je ocijeniti tko je sretniji, morska ili ljudska bića, jer i dupini u ovom beskrajnom plavetnilu nemaju baš koga sresti. Gumeni čamac doplovio im je kao lunapark, pogotovo mladuncima koji čovjeka sigurno nikada vidjeli nisu. To su znači male životinje koje rastu otprilike do 1,5 m duljine. Vidjeli smo grupe koje su se sastojale uglavnom od ženki i mladunaca. Prugastih veseljaka u jadranskim je dubinama oko 20.000. Podaci su to Instituta Plavi svijet dobiveni iz zračnih prebrojavanja kitova i dupina. Znamo i da vole sitnu plavu ribu i lignje. Rone do 700 metara dubine, plivaju brže od 15 km na sat. Do sada sam o moru učio samo iz knjiga i računala, a Plavi svijet mi je pružio priliku da, dok studiram, iskusim pravi terenski rad i već sam ovisan. A tko ne bi bio? Ove snimke dragocjene su koliko i divne, jer potvrđuju da je Jadran trajni dom prugastim dupinima i upućuju na važnost očuvanja te ljubke vrste, jer jedina prijetnja im je čovjek.